Prvo svima onima koje slavije Bajram, Bajram Šerif, Mubarek Olsun. Ovo je poseban dan. Danas je dan šehida. Evo, mi smo na mjestnoj zajednici Zimice 2 završili šehidsko obilježje 21. pripadnika armije BiH koji su položili dali svoj život da mi danas imamo ovu zemlju, da bi imali danas ovaj grad, da bi imali slobodan grad, da bi imali slobodnu zemlju. To je najmanje što je općina Bihać mogla uraditi u znak poštovanja prema tim ljudima. I naravno, uz veliko poštovanje danas njihovim roditeljima, majkama, očevima, djeci, ono što smo obećali, mi smo i završili. Ovo je jedna od većih mjesnih zajednica na području općine Bihać. Danas smo u ovoj mjesnoj zajednici otvorili nove prostorije mjesne zajednice, pa smo otvorili prostorije za ambulantu, za Zimice 2. Jesu to veliki ili mali projekt, treba to procijeniti. Vi možete pričati o velikim projektima od kojih nema ništa. Mi smo otvorili mjesnu zajednicu, našli prostor, plaćat ćemo najam, renovirali taj prostor našim sredstvima, zahvalnost ljudima iz vodovoda koji su ovo završili. U dogovoru sa ministarstvom zdravstva, odnosno u dogovoru sa direktoricom, doktoricom Vasić, naše poliklinike, oni će znači namjestiti ovaj prostor, dati svoje doktore, medicinske sestre, tenčare i najbitnija stvar je u ovome svemu da lakšamo život mještanima ove općine, odnosno ovih mjesnih zajednica. Prema ovoj ambulanti će sutra gravitirati ljudi iz Vedrog polja, ljudi iz Žegara, mjesne zajednice Luke, iz Zimica 2, znači puno ljudi će biti koji će znači ići prema ovoj ambulanti. Sve činimo da olakšamo život našim sugrađanima koji je težak. Mi od toga ne smijemo bježati, mi moramo govoriti težak život, mi koji smo dobili povjerenje ovih ljudi moramo sve učiniti da olakšamo im život i da napokon svi zajedno sjedemo i da vidimo kako pokrenuti nabolje život u ovoj općini i na ovom.